Evo, danas smo imali sastanak oporbe, dakle 11 oporbenih klubova. To su sad postali redoviti sastanci i vi znate da smo mi vrlo različiti. Da nam je puno jednostavnije govoriti o svojim različitostima, a puno teže o onom o kojem što nam je zajedničko. U nazivniku nam je u ovom trenutku borba protiv korupcije, tema INE koja je tema svih tema i dogovorili smo se da ćemo ići formalno sa zaključkom gdje tražimo da se u dnevni red Sabora uvrsti na plenarnoj sjednici rasprava o INI. Jednako tako na dnevnom redu se nalazi i izvješće HERE za 2021. I skupit ćemo potpise da to dođe na raspravu na plenarnu sjednicu. Ono što želimo i ono čemu ćemo inzistirati, da INA ne ostane zaboravljena, da se od te INE vidimo koliko takvih INA zapravo imamo i da na tome ćemo inzistirati i dalje o tome voditi računa. Naravno da smo se onda dogovorili o nekim daljim aktivnostima koje ćemo imati, korak po korak, jedan po jedan. U čemu ste različiti, gdje se dogovorili? Pa, vi znate da smo mi različiti kad se tiče svjetonazorski, dakle uvodno sam rekla. Zamislite kad 11 klubova koji se nekih stvari ne mogu dogovoriti, ipak mogu sjediti, mogu napraviti zajedničku sjednicu kao što smo napravili i mogu reći ono što je interes svih interesa da se tema INE rasvijetli. Ta tema što se desilo INE uopće ne bi došla u javni prostor da se njima nije desilo ta velika cijena plina koja je otišla do neba i da nisu morali novci biti na računu ili konverzija u eure. Koliko takvih INA ima? I to je ono što tamo svih 11 klubova kaže, ne želimo da to HDZ strpa pod tepih. Ne želimo da to banalizira, želimo jasnu poruku poslati. HDZ je klijentelistička, koruptivna stranka i ono što je gospodin Plenković kad je došao rekao da će on mijenjati HDZ. Ne, HDZ se ne mijenja. Vlada je predstavila mjere, kako vam se čini? Dakle, oko mjera nekoliko stvari. Prva stvar, nisam nikad očekivala da će biti taj veliki iznos o kojem je. Ali ono što je uvijek tema, da radite na kraju. Dakle, ovo je vatrogasne mjere i sve ono što će našim građanima pomoći, odlično, dobro došlo. Ali ono što trebamo otvoriti, vremena su krizna, vremena neće biti dobra, vremena će biti samo gora. Ono što sam ja očekivala, ipak određeni sustav. U ovim mjerama nema sustava, kao da su skoca i konopca, malo ovdje, malo ovdje, malo onako. Iz ovog se ne vidi energetska politika, ono što je mene zanimala me je cijela energetska učinkovitost. Zamislite da nakon jednog godinu dana vi kažete u Hrvatskoj postoji 100.000 domaćinstava koje su energetski neovisna, koja imaju svoje solare, svoje fotonapone ili dizalice topline. To je trebalo biti nekakav poticaj, da na taj način potičeš razvoj gospodarstva, ali za to trebaš nešto znati. Za to si trebao predvidjeti neki hodogram. Ono što je mene zanimalo, zanimalo me kako recimo vi kad na višestambenu kuću možete staviti fotonapon. Nek svakog napusti bilo koja nada. Procedure su takve još kompliciranije nego kad je riječ o potresu. Što vam zapravo hoću reći? Mjere su vatrogasne i svakom ko može pomoći dobro došlo. Ali tu ima suštinskih problema. Jedan od bazičnih problema o kojim već neko vrijeme govorim i govorit ću. Cijene električne energije. Zašto je otišla u nebo cijena električne energije? Tamo gdje je iz plinskih elektrana, fajn, to razumijem, ali tamo gdje nije, zašto? Dakle, ima iza toga brdo problema. Ovdje se samo vrh ledene sante pokrili. Hoće li doista skidanje PDV-a na solare dovesti do pristupačnih investicija ili će jednostavno za toliko sutra poskupiti solare, ko ćemo li doći u istu situaciju kao kad smo poticali stanogradnju i sve je došlo u rukama građevinara, ništa nismo pomogli građanima koji su govorili stanu. Dakle, kad je riječ o solarima, tu je ovaj gledani fotonapon, fotonapon je nešto širio solara, ali sve okej. Okay. Dakle, vi morate vidjeti što imate od domaće proizvodnje, način da potičete domaću proizvodnju, a ne da se to pretvori u prekupce kineskih proizvoda.
i morate složiti hodogram, dakle, onaj proceduralni dio, vrlo jednostavan i brz, da vi brzo možete doći do toga i morate složiti kreditne linije, dakle, za više stambene kuće, za obiteljske kuće, da ljudi imaju takozvane kreditne linije. Dakle, to je puno šire od ovog, zato vam to i govorim. Svaku mjeru kad vidite, ona je puno šira i puno dublja. Ovdje se samo površinski onako malo zagrebalo. Maknete PDV, odlično, ali šta je iza toga? Što zapravo stoji iza svega ovoga, priznajte dakle da je iznos daleko veći od onoga što ste očekivali i što se traži. Ako je napravljeno više, kako se možete biti nezadovoljni što nešto nije napravljeno? Dakle, iznos je veći nego što sam očekivala i ja uvijek to i priznam. I svaka mjera koja će omogućiti bilo kojim od naših građana da si svoju situaciju doma pojednostave je prihvatljivo. Ali ovo su situacije u kojem jedna država ne može raditi tako, a mi to radimo. Znate, zadovoljite sve i na kraju će biti nezadovoljni svi. Znate, sve malo zadovoljite i ja sam očekivala za nekih od elemenata da se sustavno to pospremilo. Ništa se nije sustavno pospremilo. Namjerno govorim o fotonaporima, o solarnim odizalicama topline. Dakle, sustavno bi trebalo poticati naše domove za umirovljenike da oni to rješavaju. Dakle, vatrogasna mjera je da im ne poskupljuje struja i plin, odnosno za plin će se još vidjeti, dakle, struja. Ali ono što bi sustavno bilo, da se to sustavno riješi, da za godinu ili dvije si to riješio, to si napravio. To ova vlada ne radi. Ova vlada funkcionira niz vodu, pa kao svi drugi, pa tako i mi. Ja sam gledala neke druge zemlje. Vi iz tih zemalja čitate politiku te zemlje. Pogledajte mjere Portugala. Vi čitate iz tih zemalja koja je politika ove zemlje. Koja je politika naše zemlje? Kakvu zemlju želimo imati 2030 ili 2050? To da samo tamo gdje da date jednokratno pomoć umirovljenicima ili jednokratno, to nije sustavna politika. Hvala. Ova točka o INI, to ćete kao zasebnu točku tražiti ili ćete u INI raspravljati u okviru izvješća gdje? Dakle, imamo, govorimo o dvije zasebne točke. Hvala. Jedna je posebna točka gdje mi insistiramo, idemo formalno sa zaključkom, da rasprava o stanju u INI i stanju sa plinom dođe na dnevni red Sabora. A HERA nam je na dnevnom redu, mi tu skupimo potpise i onda ona mora doći na plenarnu sjednicu i raspravljati. Dakle, ona je, to samo skupite potpise, to nam se nalazi. Mi smo tražili izvanrednu sjednicu Sabora i mislimo da je stanje izvanredno. HDZ misli da stanje nije izvanredno. Možda njima nije, možda je to njima uobičajeno stanje, ali tek takvim uobičajenim stanjem su doveli ovu zemlju točno tu gdje jesmo. Ovdje se spominju mjere koje bi trebalo spriječiti ekstra profit pojedinih kompanija. Je li to doista napravljeno tako da se to onemogući? Treba li to doista napraviti? Ima li tu za i protiv u vašem mišljenju? Dakle, u svakoj mjeri vi imate za i protiv. Ja sam arhitekt i ja vam gledam onaj cost benefit. Uvijek napravim analizu i vidim da li je više za ili protiv. Dakle, ima zaista kompanija koje su u ovim stvarima došli do ekstra profita i to ima više razloga za da se uvede dodatan porez na to nego protiv i takvu mjeru kada bude i kada dođe u ovoj, raspravljat ćemo u tom smislu da je potrebno. Ali samo ako možemo pojasniti, kako se to doista može provesti? Može se provesti kroz zakon, dakle treba donijeti zakon, treba dati okvire i definirati za... Dakle, ekstra profite vi uvijek u teškim i zahtjevnim vremenima imate nekog koji je enormno zarađuje. To se vidi. A može li se to sakriti u vremenu? Teško. Teško. Ne može se sakriti, kao što ovi nisu mogli sakriti novce jer je išla pretvorba u eure. Da nije išla pretvorba u eure, oni bi ih stavili u madrace. Sad nije bilo mjesto da ih u čarapu stavaju.